A sada glazbeno iznenađenje. Aleksandra Prijović, prema podacima ZAMP-a, ipak nije na tronu kada je riječ o broju prodanih ulaznica u Hrvatskoj u prošloj godini. Lara Šviger doznala je sve rekordere. Iako je Aleksandra Prijović rasprodala 5 arena, najviše karata je prema ZAMP-u ipak prodao Dino Merlin. Osim 4 koncerta u Zagrebačkoj areni, pjevao je i u Puli. I tako se popeo na tron najprodavanijih regionalnih izvođača. Dvije rasprodane zagrebačke arene, koncerti u velikim dvoranama diljem zemlje. Domaći glazbenik s najviše prodanih ulaznica u prošloj godini je Gibboni. Na drugom mjestu domaćih koncertnih bestsellera Doris Dragović. Listu izvođača koji su prodali najviše ulaznica objavio je ZAMP po brojkama koje su prijavili organizatori. Uspjeh splitsko-mediteranskog popa na trećem mjestu zaključila je grupa Dalmatino. Nagrada publike, to je jedina kompetentna i prava nagrada. Upravo srčanost i iskrenost izvođača uz dobre pjesme privlači koncert. Od stranih izvođača prvi je Robbie Williams. Titulu najuspješnijeg festivala drugu godinu zaredom nosi Ultra Music Festival. Količinom koncertne publike koja se realno vratila, nebitno o glazbenom profilu, je značajno veći nego što je to bilo prije korone. Karata bi ove godine moglo biti prodano još i više, jer ove godine dolaze neke od najvećih svjetskih zvijezda. Pred zagrebačku publiku stiže Ed Sheeran, Sting, Bruce Dickinson, Queens of the Stone Age. 100% sve Big Dawes, idem na Eminem ili Red Hot. Idem na dosta koncerata. Ove godine samo znam da idem vjerojatno na Avrilopolu. A upravo Pula postala je magnet za svjetske zvijezde. Na ljeto će tamo dva koncerta održati Dua Lipa. Dobra prilika da se poslušaju dobri koncerti. Svake godine se sadržaj sve bolje i bolje. A stižu i Mileni Krevic, Simple Minds. Čeka se i potvrda talijanske rock senzacije benda Måneskin. Velika imena su, da. Mislim da će to biti dobro odrađeno. Vrlo važno da i dio tih koncerata popratimo sa dijelom hrvatske produkcije. Postajemo relevantni partner na koncertnoj sceni. A ove godine vraća se i In Music Festival. Nastupit će poznata imena poput Paola Nutinija, The National i Dog Star rock band u kojem svira glumac Keanu Reeves. Raste broj koncerata, ali i cijene ulaznica, koje dosežu cifre i preko 100 eura.